pričala, mislim, jer ja za ovu konferenciju za medije ili kako već je nazvan, nisam bila spremna, odnosno nisam spremna, u konačnici nisam ni primjereno obučena. Pretpostavljam da tražite od mene moj pogled na ovaj današnji sastanak i na cijelu situaciju s obrazovanjem u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Ja danas samo kratko vam mogu izjaviti da je ovaj današnji sastanak, na stranu kako sam ga ja zamišljala, ali je završio kao neuspio. Pretpostavljam da vam je moja kolegica rekla da koji su razlozi zašto sastanak nije onakav kakav je bio planiran, bar gledano s njihove strane. Uvažavajući po ko zna koji put njihove zahtjeve i povećanje plaće, i ponovo kažem i ponovo ističem da svi smo svjesni da su plaće male, posebno plaće u prosvjeti od koje sam ja dio. Plaće nisu moj resor, kao što sam rekla, više navrata, znači i sve naknade i u financijskom smislu, znači to nije dio o kojem određujem ja. Ja sam stav ministra financija i vlade komplet što se ove plaće tiče, je da se u ovom momentu može ići samo sa 10%. Moj današnji prijedlog u ime vlade je trebao biti da probam naći još jednom kompromis, da u ovom momentu 10% je evidentno, a za nekako dodatno povećanje da se pričeka rebalans. Da ovoga probamo, bojim se da ne bi kazala riječ koja je neprimjerena, ali možda bi najbolje je bilo izraz staviti štrajk u stanju mirovanja do rebalansa. To je bio prijedlog koji smo ponudili jučer sindikatu u stanim osnovnim školama. To je trebao biti prijedlog danas sindikatu u srednjim školama. A što se obrazovnog dijela tiče, kolektivni ugovor je doslovno napravljen po željama svih prosvjetnih djelatnika, uključujući mene. Znači sve ono što mislimo da treba biti u kolektivnom ugovoru, stavili smo u kolektivni ugovor. Ja samo, po ko zna koji put naglašavam, da stojim na raspolaganju i tu sam i evo s ovim današnjim sastankom gdje je naglašeno u pozivu da će biti u prostorijama Ministarstva obrazovanja i rečeno da će biti sa mnom. Meni je samo žao što me moji prosvjetni djelatnici ne uvažavaju u ovom smislu kad kažem da mogu razgovarati i pregovarati i u konačnici i ponuđen je bio i uključivanje telefonskim putem i ministra financija na ovaj sastanak, ali više od onog što je ponuđeno sad trenutno ne može biti. Znači ovo je drugi u nizu sastanaka gdje su sindikati uposleni u srednjim školama izišli kad su vidjeli da sam samo ja tu, u prošlom slučaju bio i ministar financija. Ja evo stojim vam na raspolaganju za nekakva dodatna ova pitanja, a u konačnici skoro, što skorijem vremenu, sad mislim na narednih sat, dva, nekako veće priopćenje za javnost ćete imati na našoj web stranici i možete preuzeti. Ministrice, rekli ste da ste sve stavili ugovore, sve što su oni tražili, pa onda je nejasno zbog čega dolazi do ovakve situacije. Ja se to pitam cijelo vrijeme. Znači, kolektivni dio ugovora koji je iz nadležnosti Ministarstva obrazovanja, ja samo o tom dijelu pričam, taj je uvršten u kolektivni ugovor. Ja ne mogu ni ne smijem pričati o financijskom dijelu, to nije moj resor, to je resor ministra financija. Znači, ja samo mogu pričati o onom dijelu za koji sam ja zadužen. Ja kažem ponovo, jedino što vlada u ovom momentu može ponuditi, to je tih 10%,
onaj koji je proučavao proračun i vidio proračun županije Zapadno-Hercegovačke, iz ovoga prošao je skupštinu u Sabru prošli utorak, znači vidite da prostor za veće povećanje nema, ali dobra volja postoji izradom rebalansa. Ja ponovo pozivam evo i predstavnike sindikata na sastanak vezan za tu temu, ali kod ministra financija u konačnici kod vlade pri izradi rebalansa. Kako sam ja shvatila, nemojte me držati za riječ, ponovo naglašavam da to nije moj resor, kako sam ja shvatila da bi taj rebalans mogao biti u 6. mjesecu, evo, za pola godine. Kažem, ponovo kažem, 10% sad ima, više od 10% nema. Kolektivni ugovor, ako se smijem nadovezati, kod srednjih škola i sporen je samo onaj dio koji se odnosi na osnovicu, gdje sindikat traži da se osnovica veže uz 50% prosječne plaće u federaciji. Po izjavama ministra financija, to u ovom momentu nije moguće, što ne kažem da se kasnije neće dogoditi, u ovom momentu nije moguće jer je u izradi zakon, federalni zakon, čini mi se o porezima, doprinosima ili šta već, kažem ponovo naglašavam da ja ne znam ovoga ili vrlo malo znam o tome, koji će automatski se vezati i za prosječnu plaću iz federacije. Treba prička da sve ovo prođe, ali opet naglašavam, rebalansom se mogu tražiti nekakva dodatna povećanja. Ja sam sad u ovom slučaju, kako mi kolokvijalno u ovim sredinama znamo kazati, stjerana uzaziv. Ponovo naglašavam, kolektivni ugovor, ko će ga pročitati, ima mogućnost, jer je na naš, to je prijedlog vlade, na našoj stranici. Ja više prostora nemam za ponuditi, u stvari nemam za ponuditi ono što su tražili u kolektivnom ugovoru je. Ja u ovom času, a trebali smo i trebamo, svi razmišljati o djetetu i pravima djeteta, ponovo naglašavam, sjeranja sam uzik, samo pričamo o sebi, ne o vladi, ja nemam više što ponuditi. Evo još doznajemo da će i djeca biti sjerana u zid s obzirom na nadoknadu tih školskih sati koji će se vjerojatno nadoknadživati subotom i do 23.6. koliko smo razumjeli. Niste ništa o tome do sada rekli, pa dajte nam sad pojasnite taj dio. Slušajte, ja sam, odnosno mi u ministarstvu smo napravili prijedlog kalendara koji je isključivo rađen po zakonu. Znači u zakonu imamo točan broj dana i sve uvjete da ne smije da razmak između jednog i drugog radnog dana koliki mora biti, tako dalje, tako dalje. Napravljen je samo prijedlog kalendara, znači koji je se uradio strogo po zakonu. Taj prijedlog koji je bio i tema točka u dnevnom redu današnjeg sastanka, o njemu se može razgovarati i sa roditeljima i sa... Roditelji su dobili već taj prijedlog unaprijed, vidjeli su roditeljsko vijeće. Hvala meni, možda su objavili moj prijedlog bez mog obrazloženja i objašnjenja. Hvala medijima koji su vjerodostojni, hvala medijima koji iznose samo činjenice, ne insinuacije. Hvala medijima koji kažu i napišu ono što se nije reklo i ono što se nije dogovorilo, a hvala onima. I njih je stvarno dovoljno i dosta, oni koji nas objave ono što je se reklo. Kažem vam, danas ćete na našoj web stranici, ja ću prvo da to bude u što kraćem roku, biti informacija na medije, molim vas još jednom da je preuzeti. Hvala lijepo.